Park Kralja Petra Krešimira IV. U Osijeku, nekada nazivan Parkom kulture, velikodušno je ugostio najveću kulturnu manifestaciju istoka Hrvatske, Osječko ljeto kulture. Kao što većina europskih gradova živi sa svojim parkovima, tako će kroz idućih 14 dana živjeti i Osijek. Manifestacije je u njenom 21. izdanju na važnosti dodatno dao i premijer Andrej Plenković. Meni je zaista veliko zadovoljstvo da mogu danas biti zajedno s vama ovdje na početku Osječkog ljeta kulture, manifestacije koja je već 2 desetljeća središnji kulturno-umjetnički događaj ovdje u gradu na Dravi, na istoku Hrvatske, i koji simbolizira kreaciju, simbolizira umjetnost, simbolizira sve ono što brojni kulturni djelatnici, što brojni glumci, umjetnici, glazbenici žele pružiti građanima Osijeka tijekom ovih prvih 2 tjedna, možemo slobodno reći, ljetne sezone. Osim činjenice što je otvorio ovu kulturnu manifestaciju, što se u Osijeku nije dogodilo dugih 14 godina, premijer nije došao praznih ruku. Da je to naslutiti da bi u buduće financijska potpora za Osječko ljeto kulture mogla biti i izdašnija, što automatski utječe i na kvalitetu programa. Ove godine izdvojeno oko 300.000 kuna, naravno da je glavni nositelj aktivnosti sam grad koji veliku većinu sredstava financira, dio naravno pomaže i Osječko-baranjska županija, a dio aktivnosti kao što je to inače pokrivaju sponzori kojih vidim da ima 10 vidljivih već večeras i vjerujem da ćemo i u godinama koje su pred nama imati puno ljudi koji će željeti podržati ovo, a vlada će biti među njima. Olakšat će to uvelike ostvarenje ciljeva osječkog gradonačelnika da Osijek bolje pozicionira na kulturnoj karti kako Hrvatske, tako i šire. Pred vama je u ovih 14 dana na 14 gradskih lokacija niz od 53 visoko kvaliteta programa, a među njima čak 8 premijernih naslova. Imaćete priliku doživjeti i gotovo nestvarne umjetničke virtuoze, stoga i ove godine očekujemo da će više od 10.000 posjetitelja Osječkog ljeta kulture poduprijeti kulturno stvaralaštvo te potvrditi da je kultura jedan od ključnih čimbenika gospodarskog rasta, ali i srž urbanog identiteta ovoga grada. Nova energija koju je Radić najavljivao kroz svoju kampanju odraz je dobila i u novim lokacijama Oljka. Osječko ljeto kulture, što me posebno raduje, afirmiralo je i parkovnu baštinu Osijeka kao mjesto gdje žive i umjetnost i sloboda. Osijek je kulturni, zeleni grad. U ova 2 tjedna imat ćemo priliku povezati se s osječkim ritmom života, zajedništva i stvaralaštva. Osijek je grad bogate kulturne povijesti i tradicije i to su temelji na kojima treba graditi još bolju budućnost, istaknuo je u svom obraćanju župan. I 2 Nobelovca, 1 Oskarovca. Grad Osijek ima tradiciju kulture dugu stoljećima. Grad Osijek ima 3 svoja muzeja. Grad Osijek ima Hrvatsko narodno kazalište, 1 od 4 hrvatskih nacionalnih kazališnih kuća. I sve to naravno čini grad Osijek jakim i snažnim. Namjerno sam spomenuo obrazovanje, naravno prvenstveno mislim na naše sveučilište. I sve ono što grad Osijek čini snažnim, jakim, moramo to držati, moramo to graditi, moramo to jačati i kadrovski, infrastrukturom i na svaki način i biti spremni preuzeti ulogu i voditi ulogu, ozbiljnu ulogu predvodnika, kao što sam rekao prije nekoliko trenutaka, i političkog, kulturnog, sportskog, gospodarskog, kulturnog života istoka Hrvatske. Da Osijek vole njegovi građani ne treba ni spominjati, no Osijek je grad u kojega se lako zaljube i oni koji u njemu nisu rođeni. Dokazuje to i primjer Davora Bobića, skladatelja, pedagoga i organizatora čijim dijelom Eseker je otvoreno Osječko ljeto kulture. Ja mislim da svaki dio grada koji sam opisao, to je prvi dio, se zove Gornji grad, zatim Tvrđa, Donji grad, mislim da svaki ima neki način jednu svoju određenu sliku, osjećaj, atmosfere koju je taj dio cjeline u gradu neki način daje naslutiti, a poglavito sam bio oduševljen Tvrđom, gdje sam stvarno jako puno provodio vremena i koje me stvarno i dan danas inspirira. Meni je Tvrđom osobno, ne znam, je od najljepših mjesta na svijetu. Da je uspješno uspio glazbeno dočarati vožnju tramvajem kroz 3 gradske cjeline, potvrdio je pljesak publike koji su Bobić, solist Krasnicki, dirigent Kelić i članovi Hrvatskog komornog ansambla dobili na kraju.